Pevecu novi dioničari počeli kupovati dionice 2016. godine. Vidimo da je značajan napredak kompanije. Kad smo ušli u kompaniju nismo imali nijedan objekat, to jest imali smo jedan objekat, to je bila Pula bez dozvole. Pozdravljam i sve bankare koji su za vrijeme stečaja pokupili sve te nekretnine. Molim vas jedan pljesak za bankare. Ali to je onako u avansu, nadam se da će dogodine cijena kapitala padat. Mi kao kompanija 2016. nisu nas htjeli pratiti banke, oni su nas pratile. Pa smo im jednom prije dvije godine rekli hvala, možemo mi sami. I tako želim reći da smo ovaj veličanstveni objekat na 15.000 kvadrata napravili iz vlastitih sredstava. Naš projektant je bio gospodin Rehner, molio se jedan pljesak za njega. Čestitamo Bruno. Izvođač je bila kompanija Projegradnja, molim jedan pljesak i za njih. Čestitamo i nadzoru, čestitam i članu uprave gospodinu Jukiću, molim jedan pljesak za njega. A i za pomoćnika uprave gospodina Mandića koji je vrijedno vodio ovu investiciju. Čestitam Željko. Ovo je srce kompanije i mi smo upravo u jednom investicijskom suglasu koje je za nas značajno. Pa evo i danas smo razgovarali s našim vlasnicima oko strategije za iduće razdoblje, iako imamo petogodišnju strategiju, ali kao što je poznato, mi u ovom trenutku 50% prihoda ostvarujemo iz naših vlastitih objekata, ali u idućih 5 godina također krećemo u jednu značajnu ekspanziju u Republici Hrvatskoj i napravili smo analizu za iskorak izvan Hrvatske. Tu analizu smo zajednički radili sa KPMG-om, molim vam pljesak za njih. Ali, želim se posebno zahvaliti Deloitte-u. Zašto Deloitte-u? Prije 4 godine, kad smo radili rutiranje i procjene strategije i budućnosti kompanije, to što smo znali šta želimo u idućih par godina, istog rutiranja, shvatili smo da je najbolja lokacija ovdje na Jankomiru. Uz potporu naših vlasnika dobili smo zeleno svjetlo, kao što i danas svijetli. Ova naša zelena, lijepa svjetla. I uspješno smo priveli ovu investiciju u Kralj. Vjerujem do kraja godine da ćemo kupiti još nekoliko zemljišta, no evo, već za mjesec dana naćemo se na otvaranju našeg novog 30. objekta u Poreču. 31. će biti u 12. mjesecu gotov u Zaboku. U ovom trenutku zidamo Gospić, vrlo brzo ćemo početi Đakovo, Dugopolje i još nekoliko lokacija. Prema tome, čestitam svima.